Epidemiološka situacija u Sjenici trenutno je stabilna, a od 22 testirana pacijenta u posljednjih nedjelju dana 7 je bilo pozitivno na koronavirus, rekao je danas direktor Doma zdravlja u ovom gradu Altan Hamidović. On je kazao da je posljednjih dana povećan broj pregleda u COVID ambulanti, ali da je situacija svakako mnogo povoljnija nego u julu mjesecu. U posljednjih mjesec dana imali smo od 7 do 15 pregleda dnevno, dok u posljednjih par dana oko 20 pacijenata dođe na pregled zbog prisutnih simptoma, ali i kontrolnih pregleda. Dva pacijenta transportovana su na liječenje u Novi Pazar i Užice, dok je jedan na liječenju u Kragujevcu, dodao je Hamidović. On je apelovao na sve sugrađane da se pridržavaju propisanih mjera jer samo u tom slučaju neće doći do pogoršanja situacije. Pojedini pacijenti koji su pozitivni na koronavirus nisu u kućnoj izolaciji, već šetaju ulicom i dovode u opasnost zdravlje drugih stanovnika. Situacija kod nas je još uvijek stabilna, ali vrlo brzo može da bude nepovoljna ukoliko se ne budu poštovale propisane mjere, zaključio je Hamidović.